U novom izdanju Ideja razgovaramo ponovno o hrvatskoj znanosti, o hrvatskom visokom obrazovanju, o stanju i problemima institucija u hrvatskom visokoobrazovnom i znanstvenom sustavu i o tome kako stvari unaprijediti. Na samom početku podsjetnik, pretplatite se na naš YouTube kanal, besplatno je, tako ćete lakše doći do svih naših epizoda, a nama ćete olakšati pristup do novih gledatelja. Drago mi je da u našem studiju danas mogu pozdraviti rektora Josipa Faričića, rektora Zadarskog sveučilišta, ali i predsjednika Hrvatskog rektorskog zbora. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i svim vašim gledateljima. Kakvo je stanje u hrvatskom visokom obrazovanju? Iz perspektive vas, ne samo kao rektora, nego kao i predsjednika rektorskog zbora. Pa, stanje je vrlo zanimljivo i vrlo je složeno. Naravno da sustav hrvatskog visokog školstva i cijeli sustav akademske zajednice koji uključuje naravno i sustav znanosti doista čini mnogo, doista angažira mnoge vrijedne znanstvenike i nastavnike. Mi na sveučilištima smo naravno onda i velikim dijelom usmjereni prema našim studentima i u odnosu na možda neka prethodna razdoblja učinjeni su značajni pozitivni iskoraci. Međutim, naravno, istodobno imamo i mnoge probleme koje na različite načine pokušavamo riješiti, a isto tako i probleme koje smo možda tek u recentnije vrijeme detektirali i o kojima će trebati tek ozbiljno na temelju konkretnih analiza raspraviti i onda donijeti neke odluke. Što vi mislite, što je najveći izazov u ovom trenutku za hrvatsku znanost? Pa ovako, nedavno sam čitao biografiju Alberta Einsteina koju je napisao Walter Isaacson i on u uvodniku te biografije daje jednu zanimljivu rečenicu koja kaže ovako: uvažavanje znanosti je dobra odlika zdravoga društva. Sada kada bismo to uzeli kao nekakvu paradigmu i kada bismo vidjeli kakav je položaj znanosti i visokog obrazovanja općenito u našem društveno-gospodarskom sustavu, onda bismo mogli kazati kako je on bolji nego što je bio, ali još nije uvijek u onoj poziciji u kojoj bi trebao biti. Naime, znanost, visoko obrazovanje, ali zapravo i cijela obrazovna vertikala je u biti temelj ne samo sadašnjosti nego i budućnosti bilo koje društvene i gospodarske zajednice, pa tako i Hrvatske. Osobito Hrvatske sada u kontekstu članice Europske unije, ali isto tako u kontekstu one globalizacije koja nas na razne načine ne samo dotiče, nego i prožima. U tom smislu mi ne možemo više funkcionirati kao nekakav izolirani otok, ne možemo živjeti na staroj slavi. Naravno, nije loše uvažavati, što više i ponositi se svojom tradicijom. Evo, ja dolazim sa sveučilišta koje baštine tradiciju jednog od najstarijih europskih sveučilišta, vjerovali ili ne. Dakle, sveučilište koje je osnovano još 1396. godine i koje je u prvoj godini svoga djelovanja već imalo i profesore i studente iz gotovo cijele Europe. Što će reći da je pitanje, na primjer, internacionalizacije, pitanje koje se zapravo ne bi trebalo postavljati sa znakom upitnika. Ajmo odmah krenuti od njega. Zašto se postavlja uopće? Da, to bi trebalo biti nešto što se podrazumijeva. Možda zbog toga što smo, desetljećima funkcionirali u sustavu jedne velike državne zajednice koja je bila prilično zatvorena. Doduše, dosta uspješno je surfala po valovima koji su nastajali zbog tenzija zapada i istoka, ali to je bilo surfanje. A znamo kada surfamo ne proničemo baš u one dubine u koje bismo trebali pronicati. I bili smo samodostatni u smislu da je, na primjer, što se tiče tadašnjih javnih visokoškolskih ustanova, bilo uvijek dovoljno studenata, uvijek je bio mnogo veći interes studenata nego li je bilo broj upisnih mjesta. Sada imamo neke potpuno nove konstelacije. Znači, otvorene granice, manjak, recimo, djece iz same Hrvatske, a isto tako, naravno, internacionalizaciju koja nam se zbila kao globalni proces i koja je u biti odvukla mnoge iz Hrvatske, naravno, u potrazi za možda boljim ili drugačijim ili možda izvjesnijim prilikama za samoostvarenje
i za možda rad u nekim etabliranim zajednicama u kojima bi i one ideje, ali naravno i kompetencije došli u većoj mjeri do izražaja. Nedavno sam razgovarao sa donedavnom riječkom rektoricom, gospođom Samaržija, koja kaže da nažalost nije bilo volje u vrijeme kada je ona to zagovarala u rektorskom zboru da se jasno i javno pozicionira prema jednoj objektivnoj prepreci, a to su studentske vize, odnosno da se rektorski zbor postavi na poziciju liberalizacije studentskih viza za koje ona smatra da su preduvjet opstanka ovakvog sustava sveučilišta, odnosno visokoobrazovnih institucija u Hrvatskoj. Dapače, rekla je da se tu potezalo pitanje nacionalnog identiteta, nacionalne sigurnosti. Je li vrijeme da sama sveučilišta eksplicitno prema državi se postave tražeći liberalizaciju studentskih viza? Pa, kada je riječ o mojim sugovornicima, dakle rektorima i javnih i privatnih sveučilišta, nisam naišao recimo na nekakve komunikacije koje bi na bilo koji način onemogućavale internacionalizaciju. Ne govorimo o onemogućavanju, nego o zagovaranju žešćem. Tako je. I isto tako posve smo svjesni da je internacionalizacija važna i zbog toga da bismo i mi bili i vidljiviji, samim time prepoznatljiviji, možda izloženi, ne možda, nego svakako izloženi i kritici najšire moguće akademske zajednice u pojedinim znanstvenim disciplinama i da to sve može onda pridonijeti unapređenju naše kvalitete. Je li to možda nešto što tjera dio znanstvenika da ne trče prema internacionalizaciji, taj izlazak iz zone komfora? Pa ovako, vrlo je vjerojatno da ima članova naše zajednice koji su prilično inertni, što je apsurd od samoga početka, jer se od svakog člana akademske zajednice zapravo očekuje da je i ušao u taj formalni sustav gdje je razvoj ideja, gdje je razvoj metoda i stjecanje novih spoznaja nezamislivo unutar nekakvih okvira lokalne, regionalne ili nacionalne zajednice. Znanost nema granica. Ono što bih kazao da su sad učinjeni konkretni iskoraci i rektorski zbor je u otvorenoj suradnji sa našim resornim Ministarstvom znanosti, obrazovanja i mladih, ali isto tako i s Ministarstvima unutrašnjih poslova i s Ministarstvom vanjskih poslova, kako bi se upravo pojednostavnio ne samo vizni režim za dolazne studente, nego i kako bi se pojednostavnio i njihov boravak koji podrazumijeva i korištenje nekih prava, primjerice zdravstvenog osiguranja. Sada su usmjereni prema jednoj osiguravajućoj kući koja im je najskuplja, to je Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Naravno da je to kuća koja može možda i ponuditi najširu moguću paletu, ali čini mi se da bi ipak bilo dobro da se tu malo otvori taj režim. Postoje naravno i neke druge birokratske barijere. Kada govorimo o nekakvom dovođenju pitanja nacionalne sigurnosti, rekao bih da u vrijeme kada smo mi apsorbirali brojne pripadnike nekih drugih zajednica u nedostatku vlastite radne snage, i to na, nažalost, niže plaćenim radnim mjestima koje ne obavljaju uvijek niže educirane osobe iz inozemstva, najčešće iz pojedinih istočnih odredišta. Već je riječ o tome da i srednjoškolski nastavnici, inženjeri i tako dalje nama rade po trgovinama i voze brzu hranu ili slično. Onda u tom kontekstu ne bi trebalo biti problem da nam dođu i strani studenti. Naravno, sveučilišta su pozvana kao i javna i privatna, kao ozbiljne ustanove da općenito vode brigu o raznim vrstama sigurnosti. Na primjer, jedno područje sigurnosti u sustavu znanosti i visokog obrazovanja koje dotičemo vrlo sramežljivo, to je cyber security, ali naravno postoji mnoga druga. Prema tome, nisam među onima koji bi eventualno a priori smatrali bilo koga tko nam dolazi sa strane kao eventualnoga pripadnika neke zajednice koja tu ne dolazi zbog stjecanja novih znanja, koje bi unapređivao za opće dobro, za svoj samostalni razvoj i slično. A naravno, sad je pitanje tko će to reagirati na našu veću otvorenost za studente iz inozemstva. Jasno. Pritom,
čitava priča o internacionalizaciji dio je onoga što ste u širem smislu rekli, a to je da studenata naprosto je sve manje. Je li uopće po vama održiv ovakav sustav visokoobrazovnih institucija u Hrvatskoj ili je vrijeme za nešto što se u ekonomiji zove konsolidacijom? Pa svakako je vrijeme za konsolidaciju, ali na koji način? Naravno, ništa ne treba lomiti preko koljena, ne samo da ne bismo oštetili tetive i zdravoga tkiva, nego zbog toga što i oni koji su svojedobno presjecali gordijske čvorove nakon nekoliko godina nisu dobro završili. Međutim, treba se ozbiljno uhvatiti tog problema na temelju analize, ozbiljne analize stanja, da najprije izađemo u toj nekoj plovidbi prema budućnosti iz akvatorija obavijenog maglom hipokrizije. Kad izađemo iz te magle hipokrizije, onda nam na tom putovanju može doći do nekih drugih, recimo, poteškoća u navigaciji, na primjer nepoznata pličina, ali i neke izvjesne barijere. Uostalom i hidrometeorološki sustav se dosta naprijedio, pa su nam i prognoze izvjesnije. Recimo prognoze što je sa brojem djece za godinu, 2, 3, 4, 5, 6. S druge strane, imamo sada mrežu ustanova u javnoj domeni i u privatnoj domeni ili neke možda koje su neki hibridni sustavi, koja je takva kakva jest i sad je trenutak da zaista malo zastanemo, da uhvatimo zraka i duboko udahnemo i onda počnemo donositi odgovarajuće odluke. Primjerice, imamo, s obzirom na ova sveučilišta koja u većoj ili manjoj mjeri žele biti veće ili manje kopije sveučilišta u Zagrebu, svi smo mi na neki način sinovi kćeri alme mater sveučilišta u Zagrebu i to onoga osnovanoga 1874. kada počinje pravo moderno visoko obrazovanje u Hrvatskoj, jer one naše sveučilišne prapovijesti, ova naša zadarska iz 1396. ili pak ona zagrebačka iz 1669. i tako dalje, to su ipak recimo sveučilišne neke stare, vrijedne tradicije, ali moderno školstvo počinje, visoko školstvo počinje od 1874. I sad imamo tu mrežu tih 9 recimo javnih sveučilišta koja su teritorijalno zapravo raspršena po Hrvatskoj i mislim da svako od njih ipak ima svoju dobru ulogu jer pridonose harmonizaciji razvoja naše države. Zato što je naša država u mnogim segmentima izrazito polarizirana. Toliko polarizirana da možemo to prispodobiti za nastavke u prvom licu aorista imate H, ništa, ništa. E sada, ipak sad imamo nešto. To nešto ne treba sve biti slaba ili manje slaba, a opet ne visoko kvalitetna kopija najvećeg sveučilišta, premda i to najveće sveučilište samim time što je najveće nije u svim segmentima možda i najbolje. Iako ima naravno vrhunske ustanove na koje svi mi u Hrvatskoj možemo biti ponosni. Međutim, imamo i sada jedan sustav koji se premetnuo u nešto što prvotno nije bilo tako zamišljeno, a to je sustav, na primjer, veleučilišta. Nekadašnjih visokih škola, sad su one po novom zakonu sve nazvane veleučilištima. Naime, takva su veleučilišta osnivana i doista u minijaturnim urbanim zajednicama, možda s ciljem da se zadrže ljudi u tim sredinama, jer su te sredine izrazito izložene depopulaciji, osobito iseljavanju mladoga i radno sposobnoga, kompetentnog stanovništva. Međutim, dogodilo se da se na tim veleučilištima su se uglavnom zapravo pokretali studiji iz, recimo, društvenih znanosti ili studiji koji su na sveučilišnoj razini... Studiji koji su najjeftiniji za provođenje. Tako je, ili studiji koji se izvode na sveučilišnoj razini u neposrednoj blizini. Znači, u neposrednoj blizini, što podrazumijemo pod neposrednom blizinom? Danas neki student koji, na primjer, živi u Sesvetama ili u Dugom Selu, da bi došao, na primjer, do ovih zapadnije smještenih visokoškolskih ustanova sveučilišta u Zagrebu, koristeći javni prijevoz, a da to nije vlak, treba potrošiti minimalno sat vremena. E sada kad uzmemo taj radijus od sat ili sat i pol vremena i uzmemo običan šestar na karti, ne mora ona biti u ekvidistantnoj projekciji jer to nisu takvi razmjeri da bismo imali nekakve distorzije. I onda kad vidimo koliko smo nekako došli do neke preguste mreže i zapravo prevelikoga preklapanja tih krugova. Što se dogodilo?
Dogodilo se to da su oni koji završe, na primjer, prije diplomsku i diplomsku razinu sveučilišnog studija, a sveučilišta da bi imala takav studij moraju podlijegati dosta strogim kriterijima, imati odgovarajući broj osoba na znanstveno-nastavnim radnim mjestima i slično, su u istoj poziciji kao oni koji su završili prije diplomske ili diplomske studije na veleučilištima, to su stručni studiji, i osim što je tima sa stručnih studija zapriječeno da mogu automatski upisati doktorat znanosti ili možda biti zaposleni na odgovarajućim zanimanja gdje se traži ta nijansa, u mnogim sferama su potpuno izjednačeni. Na primjer, netko koji je završio ekonomiju na nekom stručnom studiju i nekom koji je završio ekonomiju na sveučilišnom studiju, ako neka tvrtka, bilo privatna, bilo neka javna ustanova, treba ekonomista, potpuno su izjednačeni uvjeti. A te ustanove nemaju baš iste uvjete da bi počeli izvoditi svoj studij. Znači imamo nepotrebna preklapanja. Što je rješenje? Rješenje je, moguća su dva rješenja. Negdje stvarno treba donijeti odluku da se nešto ukine, negdje možda može biti jedno blaže rješenje, pa je to agregiranje, pa onda uštedite recimo funkcionalno i stvarno i na čelnim osobama i na pustim računovodstvima, administrativnim službama i slično. Ali i dobijete jedan transfer znanja, iskustva. Tako je. Recimo, ima, da ja sad ne ulazim, svi oni koji će slušati ovaj naš razgovor i gledati ga, jako dobro znaju o čemu govorim. A govorim, na primjer, o veleučilištima koji su ove godine upisali svega nekoliko studenata. Prema tome, očito tako nešto nema više smisla. Problem je i sa javnim sveučilištima što nema neke ravnomjerne distribucije, ona naravno ne može nikad biti idealna, koja bi odgovarala naravno ne samo trenutačnim tržišnim potrebama, jer sveučilišta ne postoje kao sudionici u nekakvoj teniskoj utakmici između tržišta i onda mi sada lupamo i odbijamo forehandom ili backhandom loptice prema tržištu, nego mi moramo voditi računa o tome da mi trebamo nešto i anticipirati, da uvijek postoji jedna intrizična potreba stjecanja novih znanja koja možda neće biti moguće neposredno dati tržištu i naravno pitanje je što je to tržište. Govorimo li o nekim uskim segmentima, ne znam, nekog tercijarnog ili sekundarnog sektora djelatnosti ili govorimo o cijeloj zajednici. Na primjer, neki studiji, bez obzira što imaju jako mali broj studenata, na primjer klasična filologija, latinski jezik. Pretpostavljam da u Hrvatskoj ove godine, jer nemam baš egzaktan podatak, ali nema ih više na svim sveučilištima na kojima se studira latinski, više od 15 studenata koji je pisalo latinski jezik. Što to znači? Najprije opada strašno interes za humanističke znanosti i za dio prirodoslovlja. Onda, među tim humanističkima, latinski će upisati doista rijetki, ali latinski jezik je obvezni i dobro je da je tako u svim gimnazijama, ali i u mnogim strukovnim školama. Tko će nama predavati latinski za 5-6 godina ako mi ne budemo imali čak i studije sa tih ukupno 15 studenata? Međutim, s druge strane, da na papir stavimo koliko je ukupno studenata različitih studija iz polja ekonomije. To su ekonomije, menadžmenti, poslovne ekonomije itd. itd. I da me se pogrešno ne shvati, ekonomija je izrazito važna znanstvena disciplina. Studij ekonomije je izrazito važan. Međutim, što nam je sa tim brojkama? Je li one zaista odgovaraju čak, ajmo reći, jednom skupu, to je potrebe tržišta rada, drugom skupu, intrizična potreba da se usavršavaš u makroekonomiji, mikroekonomiji, poduzetništvu i tako dalje, ili nešto treće, ne znam, strateška odrednica neka. Dakle, da li su potrebne ustanove koje svojim brojem studenata nadilaze čak i srednje velika sveučilišta u Hrvatskoj sa samo studentima ekonomije? Da li je to kvalitetan studij? Da li imamo dovoljno osoblja, dovoljno kvalitetnih infrastrukturnih preduvjeta da bi se takav studij mogao izvoditi? Iako bi na izgled za jedan studij ekonomije trebale male infrastrukturne potrebe, ali za ozbiljne studije trebaju velike infrastrukturne potrebe. Znači, što se događa? Postoji naravno jedan lukrativni odgovor na veliku potražnju među studentima. Zašto studenti biraju studij ekonomije? Jer traže studij koji će imati veću izvjesnost zapošljavanja bilo u javnom, bilo u privatnom sektoru. Međutim, da li će svi oni naći baš posao na odgovarajućoj razini koja odgovara završetku njihovoga studija
ili će i velik broj tih ekonomista dugo tapkati na mjestu i raditi neke niže složene poslove koji nemaju veze s ekonomijom. A što je sa tim kontingentom studenata koji su to upisali ili im je bilo moguće da upišu, bili se oni možda opredijelili za neki drugi studij? Možda im nije to bio prvi izbor. Zašto im je uopće studij prvi izbor? Možda im je bio samo izbor u zoni komfora. Pa dobrim dijelom, nažalost. Koliko i u tom pitanju veliku i važnu ulogu mogu odigrati programski ugovori? I koliko je koncept programskih ugovora po vama pravi put za revitalizaciju visokog obrazovanja? Dobro. Ovako, sadašnja verzija programskih ugovora je jedan važan metodološki iskorak. I ajmo kazati da smo se mi, svi koji smo ga do sada potpisali, a pretpostavljam da ćemo ga potpisati i svi, najsloženije je naravno sveučilište u Zagrebu sa velikim sastavnicama, sa potpuno različitim možda pristupima i potrebama i logično je da tu onda treba i to najpomnije sve dakle, pripremiti kako bi to bilo onda i najbolje izvedeno. Ajmo kazati da smo se sada, opet ću koristiti možda metaforu broda, da smo se sada po prvi put ukrcali u jedan moderni brod i da je on zaplovio, ali on ne plovi još punom brzinom i ne mogu se ni oni motori odmah dakle, sa punom snagom angažirati da bi zaplovili, jer možda sa punom snagom bi nas to moglo vrlo brzo nasukati na neku hrid, poznatu ili nepoznatu. U čemu vidim iskorak? Sveučilišta su morala ipak pripremiti sada sva po istim modelima i nekakav svoj plan aktivnosti koji se temelji i na europskim strateškim ciljevima i nacionalnim strateškim ciljevima, naravno samostalnim sveučilišnim strategijama. Zadali smo si jasne kriterije da ćemo unaprijediti, na primjer, i našu znanstvenu djelatnost, nastavnu i slično. E sad, da li je to neki revolucionarno veliki iskorak? Ne prevelik, sadržajno, u ovoj prvoj fazi. Je li to možda i zato što je upitno koliko smo iskreno dotjerali do kraja i do savršenstva sve one dokumente koje ste pobrojali i elemente na temelju kojih bi trebali zapravo onda izmodelirati ugovor? Da, ovako, sigurno da nije sve tako jednostavno i da imamo mi inače u Hrvatskoj jedan problem, ali to nije problem samo Hrvatske, nego vidimo i na razini Europske unije, da imamo jako puno raznih dokumenata. Sve manje je onih koji ih uopće mogu na vrijeme kvalitetno prirediti, a još manje je onih koji ih mogu čitati i još manje skupi onih koji to mogu poslije provjeravati. Znači, jednostavno smo saturirani pustim strategijama, razvojnim planovima, akcijskim planovima i tako dalje i ljudi su se pomalo već počeli gubiti u tome. Imamo puno bespotrebnih copy-paste situacija, pa da to copy-paste doista rezultira i bude umetnuto negdje gdje uopće ne odgovara. Znači, ovo razdoblje od 4 godine kada ćemo primjenjivati ovakve programske ugovore će biti razdoblje u kojima će i država doći po istim kriterijima do nekih pouzdanih podataka. Mi sami ćemo postati svjesni da li smo doista jako dobro isplanirali sve ono što smo stavili u programske ugovore. U pregovaračkom procesu naravno smo imali pozicije gdje smo mi sa sveučilišta tražili više, od ministarstva smo dobili onoliko koliko su nam mogli proslijediti iz državne riznice i to je sada apel na nacionalnu razinu da gledamo svi skupa, bez obzira jesmo li pozicija ili opozicija, jesmo li angažirani neposredno u sustavu znanosti i obrazovanja po svojoj vertikali ili smo možda zaposleni u nekom drugom sektoru djelatnosti ili imamo neke druge životne prioritete. Ali ono što bi, nadam se, svakom obrazovanom čovjeku, i to obrazovanom u smislu da je prošao bar elementarno obrazovanje, pa i ono srednjoškolsko, a kamoli tercijarno, trebalo biti važno koliko je važan sustav obrazovanja, naravno i odgoja, ne samo obrazovanja. Mi recimo na tercijarnoj razini imamo vrlo, ajmo tako kazati, slabašan doticaj odgoja, možda više u jednom naglašavanju potrebe akademske čestitosti, što je važno. Rekli bi psiholozi, kasno je u tim godinama. Je kasno, ali nikad, za neke stvari nikad nije kasno. Jel? Tako da, naravno, ne u onom formativnom smislu, ali u smislu i uostalom i samoga primjera. Možda malo diskretnijem, ali ta odgojna komponenta je jako važna. Uostalom, u pedagogiji postoji
jako dobro etablirana dakle, grana andragogije, dakle nije pedagogija nešto gdje bismo se bavili samo možda onima koji su maloljetni pa kad dođu u punoljetnost da su tada osvojili cijeli svijet. Rekli ste da je ovaj ciklus programskih ugovora jedna prijelazna faza. Da. Kako mislite da bi trebala izgledati ona dugotrajna druga, sljedeća faza, onaj sljedeći ciklus programskih ugovora? Pa ovako, sljedeći ciklus bi možda bio ovako idealistički zamišljeno, ali mislim i zamišljeno na nekim osnovama za koje imamo primjere iz prošlosti, da na primjer resor dakle, obrazovanja u kojemu je naravno i znanost treba biti snažnije pozicioniran unutar cijele vlade. Sada mi imamo doista mogućnosti crpljenja nekih drugih financijskih mehanizama, opet zahvaljujući dakle, dosta vještoj pregovaračkoj poziciji glavnih protagonista izvršne vlasti prema Europskoj komisiji, tako da sveučilišta na raspolaganju imaju na primjer i sredstva koja su im namijenjena za izgradnju studentskih domova, za izgradnju znanstvene infrastrukture i sl. Međutim, znači, puno jača pozicija znanosti i obrazovanja cijeloga, pa naravno unutar njega i visokog obrazovanja, i isto tako puno jača pozicija prema osobito javnim sveučilištima. Javna sveučilišta uvijek moraju imati autonomiju u smislu osnovnih upravljačkih mehanizama i posebno u smislu akademskih sloboda u odnosu na to što će se i kako će se istraživati. Međutim, ako se većina tih aktivnosti financira iz državne riznice, onda je država ta koja bi ipak trebala imati jasnije poluge i, na primjer, jasno kazati da neće dopustiti osnivanja nekoga studija ako na razdaljini od 150 km postoji već sveučilišno središte koje izvodi isti taj studij. Dakle, da se jasno kaže, to više ne može. Nikad nam nije profunkcionirala mreža visokih učilišta. I što nam se dogodilo? Prije sam kazao, da smo nekako pokušali svi slijediti kao manje, veće, u nekim smislu kvalitetnije, u nekima manje kvalitetne kopije onoga što se zbiva u najvećem sveučilišnom središtu. Međutim, bilo bi dobro da više radimo na komplementarnosti, da se previše ne preklapamo. Veličina sveučilišta sama po sebi ne znači odmah automatski i manju kvalitetu ako je recimo neko sveučilište malo. Na primjer, sveučilište u Dubrovniku je jedno od najmanjih javnih sveučilišta. Međutim, na toj poziciji, u gradu takove baštine, u gradu takovih trenutačnih potencijala, jako je važno da imamo dakle, visokoškolsku ustanovu sveučilišnog ranga. Međutim, Dubrovnik ne mora imati sve ono što ima Split, Zadar ne mora imati sve ono što je Split, ali Split ne treba imati ni sve ono što ima Zadar ili što ima Zagreb. Znači, tu bi trebalo ipak da smo u većoj mjeri, dakle, ajmo tako reći, dionici zajedničkog putovanja, da smo doista iskreni suputnici, ponekad i supatnici. I to će biti proces. Mislim da ima dovoljno potencijala da u taj proces doista ozbiljno uđemo, ali neko tim procesom treba i upravljati. A zato što smo ipak mi dionici svi jednoga sustava. Znači, potrebno će biti ojačati sistemski tu poziciju znanosti i obrazovanja, a onda naravno to provoditi i na razini i pojedinih sveučilišta, veleučilišta, ali i znanstvenih instituta. Još jedno onda pitanje koje logički se naslanja na njega, to je položaj samih znanstvenika i sveučilišnih nastavnika u tom sustavu. Trenutno je vruća tema pitanje sustava napredovanja. Kako vi osobno i kako rektorski zbor doživljava onaj smjer kojim Nacionalno vijeće želi krenuti? Imali smo veliki intervju sa gospodinom Buljanom koji je ovdje razlagao zašto smatra da je potrebno napustiti sustav, ako se mogu koristiti tim rječnikom, u kojem je svakome zagarantirano da će na kraju svojeg karijernog puta biti general. Da, ovako, bilo bi najbolje kada bi svatko tko ulazi uopće u sustav znanosti i visokog obrazovanja ima kapacitet da bi postao general. To bi bilo najbolje. Svjedoci smo toga da to nije moguće. Rektorski zbor ima naravno motrište da sustav treba unaprijediti, da treba očekivanja povećati od svih dionika u sustavu. Jednostavno je sada nešto i mnogo jednostavnije postići
Na raspolaganju su nam brojni, brže dostupni izvori relevantnih informacija na temelju kojih možemo oblikovati neko istraživanje, a onda ga kvalitetno i provesti, i ono bi trebalo onda rezultirati publikacijama koje će biti objavljene ne u modrim lastama, nego ipak u nacionalno i posebno internacionalno relevantnim publikacijama. Oprosti, Buljan kaže da su, bez obzira na to, radovi u vrijeme AI-a vrlo sklizak teren i umjesto toga, recimo, njegov tim stavlja naglasak na rezultate, mjerenje rezultata kroz doktorante, kroz mentorstva, kroz projekte. Što mislite o tim faktorima? Ovako, naravno da su to jako važni faktori, naročito na sveučilištu gdje mi uz onu našu znanstvenu komponentu imamo ovu vrlo važnu nastavnu komponentu. I zapravo je misija sveučilišta upravo na temelju vrhunskih znanstvenih rezultata, implementirajući te rezultate u nastavni proces, oblikovati visokostručnu radnu snagu, ali ne samo radnu snagu, to smo rekli, to ne može biti samo odgovor na tržište rada, već i zapravo unapređivati kapacitete budućih nositelja i društvenog i gospodarskog razvoja. Ne samo u Hrvatskoj, nego svugdje gdje će onda ti naši studenti završiti u svojim profesionalnim i životnim putevima. U tom smislu ostvarili smo dakle u posljednje vrijeme dosta kvalitetan dijalog sa Nacionalnim vijećem. U prvotnoj iteraciji došlo je do nekih odgovarajućih nesporazuma, različiti su pristupi, sad bi trebao jedan krovni dokument objediniti ono što je sada raspršeno u mnogim dokumentima koji tretiraju različite skupine zaposlenika, dakle u sustavu znanosti i visokog obrazovanja, i mislim da smo na dobrom putu da se dođe u vrlo skoro vrijeme do jednog kvalitetnog rješenja. Bojite li se onoga što neki kritičari iznose kao straha, to je šikaniranje zapravo onih koji su angažirani u obrazovnom procesu, više nego u znanstvenom? Ovako, znači, po sadašnjim propisima koji su artikulirani na nacionalnoj razini, u znanstvenoj komponenti nema razlike između onoga što se očekuje od zaposlenika na visokom učilištu i onog zaposlenika koji je angažiran na znanstvenom institutu. A na istoj su razini, na primjer, pojedina radna mjesta i za isti koeficijent složenosti poslova znanstvena komponenta, na primjer, jednom izvanrednom profesoru je u skladu sa nacionalnim propisima jednaka kao što je višem znanstvenom suradniku na znanstvenom institutu. Mnogi znanstveni instituti imaju dodatne institucijske kriterije u kojima se očekuje i veći broj radova. Dakle, radova koji ne samo da su brojniji, nego su i objavljeni u relevantnim publikacijama. Očekuje se i veći angažman u znanstvenim projektima i tako dalje. Međutim, to je ostavljeno na razini institucije. A ako donosimo neki propis koji je vezan za sve drugo što je na nacionalnoj razini propisano, kao što je koeficijent složenosti poslova, onda bi bilo dobro da se na nacionalnoj razini dođe do nekog zajedničkog nazivnika. Dakle, pogrešno se stekao dojam u dijelu akademske zajednice da sada profesori sa sveučilišta su ljubomorni na svoje kolege na institutima ili da oni misle da zaista ovi na institutima ne rade apsolutno ništa ili rade malo. Naravno, svi oni koji rade na institutima, oni koji rade vrhunski, postižu vrhunske rezultate i oni nisu ona skupina kakvih mi imamo i na sveučilištima, koji su tabličari, ali ne tabličari da jako dobro se koriste Excelom ili kako na nacionalnoj statistikom. razini to riješiti? Da li nacionalnim propisivanjem onda dodatnih kriterija za ljude na institutima ili nešto što se čulo i u raspravi kroz ponderiranje na neki način kriterija za one koji rade i u visokoobrazovnom sustavu? Znači ovako, tu imamo preklapanje, završio bih s ovim tabličarima. Znači, zašto? Zato što se to odnosi na kriterije. Kakvi god budu kriteriji za bilo koju kategoriju, nažalost imat ćemo u sustavu previše onih koji se bave svojom tablicom, gdje će te kriterije pretvoriti u tablicu i raditi isključivo ono da bi postigli najjednostavnije elemente u toj tablici da bi napredovali ili da bi eventualno se iskoprcali u nekakvom reizboru na postojeće radno mjesto. To je vrlo loše. Znači, puno bi bilo bolje da je sustav takav
da nam je neka rekapitulacija nakon 5 godina zaista jedna rekapitulacija, da se mi nismo zabrinjavali sa nekim detaljima, nego da smo doista dali sve od sebe u tih 5 godina koje smo proveli na nekom odgovarajućem radnom mjestu. E sad, što se tiče nacionalnih kriterija, zašto je to je složeno zbog toga što postoje neki drugi nacionalni propisi koji, recimo, kolektivni ugovor za znanost i visoko obrazovanje u onom dijelu gdje propisuje na što se troši neka jedinica vremena, kaže da se na sveučilištima ta jedinica vremena troši radnog vremena otprilike je znači 45% nastava, 45% znanosti, 10% administrativni poslovi. Na institutima je to 90% znanosti i onda 10% administrativni poslovi. Naravno, to na institutima znanosti ne znači samo utrošeno vrijeme na planiranje, provedbu znanstvenog istraživanja, nego su to i mnoge druge znanstvene aktivnosti. Bilo bi dobro da, kao što mi imamo takozvane kategorije nastavnog, stručnog, institucijskog doprinosa, da se i na nacionalnoj razini propiše da se očekuje takav doprinos i nekog kolege, kolegice na znanstvenom institutu. Ići sad raditi nekakvo preveliko cizeliranje u onoj znanstvenoj komponenti značilo bi zaista da tu mi sada idemo nivelirati nekoga u odnosu na nešto što nam je zapravo valjda nekakva naša pa unutrašnja potreba i s druge strane temeljni iskaz prema zajednici da i mi koji smo na sveučilištu, oni koji su na institutu, da se bave kvalitetnom znanošću. Ta kvaliteta naravno ne može počivati samo na kriterijima koji se iskazuju kvantitativno, broj radova objavljenih u nekoj kategoriji publikacije, već i kakav je to rad. Naime, nekada su doista bauci bili, nekada current contents, pa onda časopis indeksirani u BOS-u, časopis indeksirani u Scopusu. Danas imamo jako mnogo hrvatskih znanstvenih časopisa indeksirani su u BOS-u i Scopusu. Prema tome, to je ono što sam prije rekao, da nisu više isti uvjeti kao što su nekada prije bili, pa da imamo nekakve bauke, da imamo nekakve mitove koji nekoga sprječavaju u napredovanju. Ovaj element doktoranata? Ovako, to je jedna priča koja se, ajmo reći, vodi sada na neke dvije staze. Imamo jednu, recimo, formalnu, utabanu stazu sa prometnim znakovima i imamo jednu paralelnu stazu, a onda iz te paralelne staze se ponekad dotiče i dođe do križanja sa ovom formalnom stazom. O čemu je riječ? Naime, mnogi zaposlenici na znanstvenim radnim mjestima na institutima su angažirani kao vanjski suradnici na visokim učilištima, čak na svim razinama obrazovanja. A da bi ušli u sustav visokog obrazovanja, onda ih se bira, nekada su to bila naslovna zvanja, to su sada, preskočili smo onu riječ zvanje, pa smo izazvali mali kaos u sustavu. I onda su oni naslovni, recimo, izvanredni profesori, naslovni redoviti profesori. Znači, oni su također u prigodi imati svog doktoranda, imati svog diplomanda i slično. Naravno, to njima nije znači, propisano kao obveza, nego im je to dano kao mogućnost. Nemamo još sasvim jasno definirano u kojoj mjeri, na primjer, znanstveni instituti mogu institucijski ući kao suradničke ustanove, partnerske ustanove u provedbi nekoga zajedničkog, odnosno združenog studija, makar, na primjer, na doktorskoj razini, a to bi bilo dobro da se to u jednom trenutku dogodi. S druge strane, imamo i velik broj malih znanstvenih instituta koji imaju svoje pandane u znanstveno-nastavnim ustrojbenim jedinicama na gotovo svakom sveučilištu. Na primjer, u nekim poljima znanosti imamo neobično velik broj, recimo, instituta. Ovdje neću sada ulaziti u nešto što bi možda mogao biti jedno od rješenja da se možda neki manji znanstveni institut spoji sa nekim većim ili da, na primjer, neki manji znanstveni institut postane dio nekoga visokoga učilišta. Da on zadrži svoju pravnu osobnost, svoj entitet kao ustrojbene jedinice koja je posvećena isključivo znanstvenim istraživanjem u nekom znanstvenom području ili polju, ali možda da bude institucijski okvir takav da će možda lakše omogućiti i ulazak u nastavu svim onima koji su za to zainteresirani i koji sustav zapravo treba. Jer smo premala zemlja i da bismo se tako dovodili u situaciju da rješavamo sa nekakvim
para rješenjima nešto što bi se trebalo podrazumijevati ako imamo vrhunskog znanstvenika koji može dati velik doprinos na nekoj doktorskoj razini studija. Zadnje pitanje o uvjetima. Do sad smo analizirali odnos instituti, visokoobrazovne institucije, a što je sa odnosom humanistika nasuprot STEM-u, prirodnim znanostima? Je li humanistika ovdje sada u opasnosti? Pa ovako, evo, da prođe lošije, da bude lošije. Dolazim sa ustanove u kojoj je 55% akademskog osoblja iz nekog od polja humanističkog područja znanosti. I bez obzira što sam osobno nisam iz humanističkog područja znanosti, naravno da zastupam i znam koji su njihovi svi problemi, ali koji su njihovi potencijali i koja je njihova važnost. Donedavno je našim kolegicama i kolegama u humanističkom području znanosti doista bio problem objaviti neko istraživanje, na primjer u časopisu koji je indeksiran u VOS-u i Scopusu, jer tih časopisa nismo imali u Hrvatskoj ili su možda oni izvan Hrvatske bili možda tematski takovi da im možda neke naše teme nisu bile zanimljive. Međutim, u znanstvenom radu tema može biti relevantna iako je uzorak možda nešto manji ili ako je lokalitet na kojem se zbiva neka aktivnost, na kojoj se nalazi neki prirodni ili kulturni fenomen je malen. Naime, najvažnija je koja je to znanstvena metoda i do kojeg zaključka smo mi došli koji se može per analogijam primjenjivati možda i neke druge takove lokalitete. Prema tome, kad počnemo od te premise, onda naravno nam se malo otvaraju ti krugovi. S druge strane, naravno da je humanistika i osobito pojedini dijelovi humanistike koji imaju snažan, ajmo tako reći, utjecaj u istraživanju, a onda naravno i očuvanju onih nekih osnovnih odrednica nacionalnog identiteta, na primjer hrvatski jezik, hrvatska kulturna baština, hrvatska povijest. I da ih treba na neki način posebno štititi. Naravno, što se tiče samih, recimo, financijskih ulaganja, pojedine humanističke discipline nemaju takve financijske potrebe. Međutim, pojedine imaju izrazito velike. I recimo, kvalitetno arheološko istraživanje na terenu podrazumijeva korištenje georadara, korištenje bespilotnih letjelica, korištenje, analize spektrometrijske, radiokarbonske i druge analize uzoraka. Znači, to košta kao neko najskuplje istraživanje, ne znam, u tehničkim, biotehničkim ili, ne znam, prirodnim znanostima. Prema tome, staviti i sve to pod isti kišobran i misleći da je, recimo, istraživanje, na primjer, nekoga književnog dijela ne zahtijeva neki veliki iznos, pa onda zbog toga sve humaniste pretvorimo u nekakve, pod navodnike, školice za strane jezike, što nije u redu. I, nažalost, i mi imamo unutar nas diskurs da netko može banalizirati doprinos humanističkih znanosti. One imaju veliku važnost, uostalom. Čovjek nije isključivo homo tehnicus. Hoće li humanisti biti zanemareni ili hoće li loše proći? Ovako, u onome što sada naziremo kao obrise novog nacrta, dakle nacionalnih znanstvenih, sveučilišnih i umjetničkih kriterija, humanistika ne bi trebala u ničemu biti zakinuta. Daju se neki možda novi, otvaraju se neki, ajmo tako reći, novi putevi, na primjer citiranost. To je vezano za sve discipline. Znači, ima li smisao moj rad da ja se 20 godina ili 25 godina bavim nekom temom i da me u tih 25 godina ama baš nigdje nije nitko citirao 10 puta, a da nema moj OIB? Znači, kolika je relevantnost moga onda istraživanja? Ili smo to zaista ostavili za neku buduću XY generaciju koja će shvatiti da smo mi došli do nečega vrijednoga. Znači, to je možda jedan iskorak koji će se tražiti, koji se do sada nije tražio od humanistike, ali se i on uvodi na jedan dosta, usudio bih se reći, ajmo tako kazati, diskretan i jednostavan način. S time da će humanisti naši trebati dokazati da ih je neko citirao u bilo kojoj znanstvenoj publikaciji, što za sve druge ne vrijedi, jer će drugi to treba dokazati citatima u publikacijama indeksiranima u VOS-u i Scopusu. Dosta smo pričali danas o problemu dimenzioniranosti našeg sustava
Mi, međutim, smo sada u situaciji da država otvara prostor za dodatni angažman ljudi u znanstveno-obrazovnom sustavu i to popriličan, rekao bih, poprilično dimenzioniran. U isto vrijeme, dakle, ljudi koji su pri kraju svoje karijere žele da i ne hvata onaj mehanički broj 65. Je li održiv takav sustav? Ili nam se može dogoditi da se za godinu, dvije nađemo u situaciji da raspravljamo što ćemo sa ljudima u visokoobrazovnom sustavu? Da. Ovako, polazeći od one uvodne rečenice oko koje smo gradili dobrim dijelom ovaj naš razgovor, dakle, uvažavanje znanosti je dobra odlika zdravoga društva. To zdravo društvo biti će još zdravije ako bude imalo, dakle, visoko obrazovane na najvišim razinama, dakle, u sustavu znanosti i visokog obrazovanja. I da čak imamo i osobe s doktoratima znanosti i u školama, ne samo srednjim, nego čak i osnovnima, i u javnoj upravi, u privatnim tvrtkama, a da taj doktorat znanosti ne podrazumijeva samo titulu i neki lijepi papir ispisan na hrvatskom, na latinskom, na engleskom jeziku, nego da iza njega doista stoji nešto novo na razini znanja, na razini ukupnih kompetencija takve osobe. Oko toga nema dvojbe, ali unutar samog sustava... A unutar samog sustava, ovako. Znači, imali smo, nažalost, ajmo tako reći, mehanizam zapošljavanja i pomlađivanja sustava koji je imao nekakvu valovitost sa nekakvom predugom sinusoidom i onda smo jednom imali neki brijeg kada je injektiran sustav znanstvenih novaka, pa smo onda imali zapravo jedan, dakle, dol toga vala koji nekako traje jako, jako dugo, pa se nešto malo otvorilo putem projekata financiranih preko Hrvatske zaklade za znanost, a eventualno zapošljavanje novih mladih ljudi na sveučilištima je bilo vezano uz umirovljenja, dakle, dotadašnjih profesora. Ali jesmo li sad opet na pragu nekog brijega koji je opet predimenzioniran? Ovako, ne bih rekao da je, na primjer, produžetak, dakle, ugovora o radu osobi koja je napunila 65 godina života, koja može mnogo dati, i da se, recimo, produlji do 67 uz odgovarajuće uvjete, makar uvjete da ne postoji nikakav automatizam, nego najprije da ta osoba to može raditi, jer ulazimo, naravno, ako osoba možda je doista sve dala što je mogla dati u tih 65 godina i s time se slažu njezine kolegice i kolege, onda bi zaista bilo vrijeme za umirovljenje. Ali za nekoga tko je doista i dalje vrlo aktivan u znanosti, u nastavi, tu aktivnost dokazuje s nekim konkretnim opipljivim, dakle, pokazateljima, ne vidim zapreku da bi takva osoba radila do 67 ili čak i do 70 godina. Više me zanima ovaj drugi aspekt tog brijega, odnosno ovaj ponovno naglo otvaranje prostora za zapošljavanje. Ovako, znači mi smo sada možda više linearno nego kritički promišljeno. Da, ovako. Znači, ministarstvo je sada programskim ugovorima dalo institucijama odgovarajući broj radnih mjesta, bitno manje nego što smo mi tražili, to isto treba reći. I dalo institucijama da same kreiraju gdje će oni uložiti to, a vodeći se potrebama zadovoljenja onih svih ciljeva koji su postavljeni i koji su na nacionalnoj razini svi sa istim nazivnikom. Prema tome, velika će biti odgovornost svakog pojedinog visokog učilišta da razborito upravlja ljudskim potencijalima. Ovo može izgledati prekruto, pretehnički izričaj ljudskim potencijalima, ali ne u smislu tehniciranja, nego zaista što u svakom tom čovjeku koji nam je zaposlen najprije treba vidjeti potencijal za ne samo akademsku zajednicu, nego i za najširu moguću zajednicu. Ali i za održivost same institucije. Naravno, i za održivost institucije. Znači, ako je nešto dobro, to i da može i da je izvjesno da će to egzistirati, to treba dalje razvijati. Znate zašto vas to pitam? Zato što opet u isto vrijeme i u ovom rebalansu državnog proračuna mi imamo situaciju da je Ministarstvo znanosti i obrazovanja među gubitnicima,
Mi možemo zapravo bolje da ne raspravljamo o tome je li kokoš ili jaje, je li nisu na vrijeme iskorištena sredstva ili možda je situacija složena tako da se ne iskoriste. Na to želim upozoriti, na zapravo stalan pritisak na sredstva koja su rezervirana za znanost i visoko obrazovanje. Jednako tako imamo i zadnji natječaj zaklade za znanost gdje je postotak prolaznosti za sredstva koje su puno manja od nekog svjetskog prosjeka dramatično manji nego što je bio prije 10 godina. Sve to na neki način pokazuje da se taj kolač smanjuje. Da. Suprotno onome što ste rekli na početku. Trebalo bi ga povećavati. Ovdje ćemo dati jedan primjer, možda na izgled zapravo neobičan, ali vrlo jasan. Apsolutistički monarh Luj XIV, kojem su pripisivali svašta, da je za sebe smatrao da je kralj sunce, letat semoa i tako dalje, to je ono urbani mit koji se kasnije razvijao, je imao jednoga ministra, on mu nije bio premijer ministar kao što je imao njegov otac, zato iz odgovarajućih razloga što je ovaj htio malo čvršće držati uzde, ali je imao ministra financija Jean-Baptiste Colberta. Ministra financija. Taj ministar financija vam je osnovao Institut de France, zapravo onu akademiju znanosti. Ne one besmrtnike koje je prije toga osnovao kardinal Richelieu, koji je bio prvi premijer ministar, nego ministar financija. I taj ministar financija je ulagao u znanost, privlačili su znanstvenike iz cijele tadašnje Europe. Je li to poruka našem ministru financija? U obrazovanje, u gospodarstvo, u njihovu mornaricu i tako dalje. Znači, znanost i obrazovanje nisu mjesta troška, nego su čak financijski gledano mjesta dobitaka. I investicije koja je potrebna. Nadajmo se da su vas čuli i ministar obrazovanja i ministar financija. Za sam kraj 2 pitanja vezana za aktualnost i volio bih čuti vaše mišljenje. Nisu sa vašeg sveučilišta, nego su sa zagrebačkog, ali su zagolicala akademsku javnost. Kako ste doživjeli suspenziju studenata na Filozofskom fakultetu u Zagrebu? Ona je na kraju sada i poništena. Je li to pravi put za vođenje jedne akademske institucije? Koliko god bili nezadovoljni prosvjedom studenata. Bili vi nešto tako napravili? Ovako, jako je teško u bilo kojoj situaciji se stavljati u kožu bilo kojega dionika u nekoj drugoj ustanovi. Ja bih samo kazao koja je moja priroda rada. Znači, važno je, znači, sveučilišta bez studenata ne postoje i studentima trebamo osigurati sve ono što je u našoj domeni, što bi se mu rekli čak i više od onoga što trenutačno mislimo da možemo, trebamo im osigurati. Međutim, studenti s druge strane trebaju biti svjesni da uz mnoga prava koje imaju odgovarajuće obveze. Da postoje neki rokovi za završetak studija, da postoje neke financijske obveze institucije i u sustavu kada velika većina redovitih studenata zapravo je financirana na teret države, odnosno proračunskih korisnika, odnosno proračunskih obveznika, znači svakoga građanina ove države, da naši studenti, recimo u studentskim restoranima, jedu za izrazito mali novac, da će dvostruko više potrošiti samo kada iz svog restorana izađu i popiju kavu u obližnjem kafiću. Znači u tome trebamo nekako naša očekivanja, nastojanje, opravdano i logično nastojanje za naše prava staviti u neki razmjer i sa odgovornošću. Ali dok se taj razmjer traži, je li prijeđena crta koju nije trebalo preći? Mislim da u ovom slučaju bi bilo bolje i da nije bilo iskaza zapravo nekakvih nezadovoljstava na način koji se mogao puno bolje izverbalizirati, osobito na fakultetu gdje odgajamo ljude koji bi trebali biti vrlo vješti u verbalnoj komunikaciji. Bili vi s druge strane suspendirali studente koji bubnjaju pred vašim kabinetom? I s druge strane, trebalo bi biti oprezno sa bilo kakvom sankcijom prema tom, dakle, tko je možda u nekoj svojoj namjeri da uputi na to da nije zadovoljan sa nečim, možda bi ipak bilo prethodno potrebno iscrpiti neke druge mehanizme. I za kraj, vaš kolega, zagrebački rektor, izazvao je također buru u javnosti jednim ručkom na koji nisu bili pozvani svi dekani, nego samo dio njih
mnoge posebno zaparala definicija poziva onih koji su dovoljno doprinijeli sveučilištu. Je li to bio mudar potez? Prvi put za ovo čujem što ste mi sad rekli i doista svatko ne mora imati mišljenje o svemu, osobito nakon prve reakcije. Znači, dopustite mi da, nažalost, u ovoj stolnoteniskoj rundi loptica padne negdje na terenu. Ostavit ćemo onda za drugi put. Za sam kraj, volio bi da podcrtam ono što ste u sredini negdje rekli. Zvučali ste mi prilično optimistični i po pitanju definiranja nacionalnih kriterija, ali i po pitanju programskih ugovora kao neke perspektive. Možemo li onda zaključiti ovaj razgovor sa nekim vedrim nebom koje je pred hrvatskom znanošću i visokim obrazovanjem? Mislim da svaka realnost mora biti impregrinana optimizmom, pa nekada i onim elementima, nada povrh svake nade, što nas ne bi trebalo naravno ubaciti u nekakvo jezero naivnosti. Znači, dakle, doista sam optimističan i taj optimizam meni osobito održavaju oni vrijedni znanstvenici i nastavnici koji bez obzira na bilo koju okolnost su u svakom trenutku spremni se dati za nešto što je opće dobro. Da nije samo partikularni interes. Naravno, postoji mnogo prostora i u našoj izvršnoj vlasti i na nama, na ustanovama, na sveučilištima, na znanstvenim institutima da radimo korak unaprijed. Jučer sam imao sastanak sa pročelnicima sveučilišnih odjela sveučilišta u Zadru i nakon jednog mog nagovora za unapređenje svih mogućih aspekata naših aktivnosti, jedan kolega je reagirao, ali kad vidimo što se događa drugdje pa im sve prolazi, pa zašto bismo mi sad morali, znači, raditi nešto novo, nešto drugačije, nužno, više i tako dalje. Nije dobro da naš sustav biva uljuljkan u ono što jest, nego da ono što jest koristimo kao odskočnu dasku za ono što će biti. Rektore, puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Bilo je još jedno izdanje Ideja HR. Pretplatite se na naš YouTube kanal, budite s nama. Na taj način sigurno nećete propustiti ni jednu epizodu.